Danis. Ja sam Josip Juranović, rođen sam u Dubravi i igram za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Ja sam Mateo Kovačić, rođen sam u Lincu i igram za hrvatsku reprezentaciju. Šta nam možeš reći o ovoj fotografiji? Pa prvo mogu reći da nisam baš nešto izgledao. Ne sjećam se točno intervju, a znam da je bio intervju. Ja se sjećam. Znam da je bilo na Maksimiru, tako je, na juniorskom. Mislim da je to bilo čak, da li poslije mog preloma noge, ali nisam siguran. Di sam prošao jako, jako težak period i mislim da sam se tu taman počeo vraćati na teren, tako da je ovo bio jedan jako bitan period u mojoj karijeri gdje sam se, hvala Bogu, vratio i to uspješno. I evo, danas sam tu gdje jesam, zahvaljujući tome također. Evo ga, Jura. Sad me strah. Tvoja prva karta. Sretno. Taj turnir mi je donio dosta dobrog u životu, najljepše moje trenutke. Imao sam čast i privilegiju da sam te upoznao tamo. Također. Isto kao i Mandžukića i bivšeg izbornika Niku Kovača. Poslije toga sam išao u London predstavljati Hrvatsku ko amater. I poslije toga, jednostavno, moja karijera je išla ulaznom putanjom. Tako da, stvarno dobra fotografija. Frizura ti je danas puno bolja, ali osmijeh i tvoja pozitivna energija i tad već bila prisutna. Ja mislim sa tvojim kumom. Bio moj prvi nastup za hrvatsku reprezentaciju u pobjedi protiv Srbije. Igrao sam baš u veznom redu sa svojim sadašnjim velikim prijateljem i idolom nogomete. Bili smo i suigrači u Realu i veliki smo prijatelji. I mislim da ćeš mi pokazati sliku jednu drugu, a to kad sam tu bio na Maksimiru, kad sam se slikao sa 12 godina ili čak i manje, sa 10, i kako sam gledao na njega, naravno, kao uzore. I poslije kad sam ga i upoznao, naravno da sam još više ga zavolio i ima veliki, naravno, utjecaj na moju karijeru kroz svoje savjete i kroz put koji dijelimo, tako da bitan faktor u mojoj karijeri i sigurno će još biti kroz nadolazećih godina. Pa sad sam se sjetio u biti trenutka da sam kasnio na sastanak prvi. I izbornik tadašnji Igor Štimac mi je rekao da nemoj kasniti, tako i na utakmici. A kao rođeni Zagrepčanin, kao što si bio spomenuo, da li ti je bio veći pritisak ili da li si ga osjećao igrat za klub iz Splita što je Hajduk? Jednostavno, kad sam ponio tu kapetansku vrpcu, imao sam veću odgovornost nego inače, ali sam je prihvatio obje ručke, uzeo sam taj poziv i poslije toga sad mogu reći, bez Hajduka ja ne bi bio ovdje. Čestitam na naslovu, ispričaj nam malo. Hvala puno. Pa šta vam mogu reći, mislim da možete vidjeti svugdje gdje god igra hrvatski igrač u bilo kojem klubu, da jednostavno završimo prvi, imamo trofej. Uvijek kad dođemo u reprezentaciju imamo osvajače Lige prvaka, osvajače Europe. Tako da jednostavno, po mojoj nekoj procjeni, mislim da svaki klub treba imati nekog Hrvata da osvoji nešto. Slažem se. Što nam možeš reći o ovoj prekrasnoj fotografiji? Upoznao sam svoju sadašnju suprugu, s kojom imam našeg sina Ivana, koji su mi jako, jako bitni, najbitniji u mom životu i koji su uvijek tu uz mene i kad je dobro i kad je loše. Roditelji koji su uvijek bili tu uz mene, koji su me pratili na mom putu, odgajali me. Jako sam ponosan na njih, kao što su oni na mene. Tata me došao prvi put gledat. Poslije utakmice, svake utakmice dok je bio živ, bi me nazvao i ako sam odigrao odlično, uvijek bi mi rekao, slušaj, taj pas nije bio točan. Naravno, kao i svi, kao i svi. Kad god bi ja došao u Zagreb, u Dubravu, jednostavno on bi bio u trenirci od Dinama. Kao što znate, bio sam kapetan Hajduka i on bi s ponosom šeto pored mene, išli bi do obližnjeg kafića ili nečeg. Jednostavno, nekad bi me bilo malo strah, zato što svi znaju kakva je napetost između Dinama i Hajduka, ali u Dubravi sam se osjećao snažno samo radi njega. Ja mislim da je ponosan i da gore sa veseljem gleda moje utakmice. Imam jednu posebnu fotografiju, ja mislim da ćeš je pamti do kraja života. Tako da, pitat ću te
Jel se sjećaš šta si rekao tu? Pa ne sjećam. Ne sjećam, hvala Bogu, pa ne sjećam. Gledao sam neke isječke, ali ja sam dosta onako neugodno mi je kad takve stvari gledam, pa to odmah ugasim. Ali nećemo ni u mom govoru, ni šta je bilo, jednostavno samo mogu reći da je to bio poseban dan. Jer to što smo mi doživjeli se rijetko dešava, ali ja i dalje se nadam da će toga biti još. Zato što ova reprezentacija je toliko kvalitetna i dobra da ovakve dane možemo još više puta doživjeti. A ovaj dan prepun emocija i podnijeli smo emocije i tako sam i malo i zapjevao, jer jednostavno je bio jedan za pjevanje, jer šta je Hrvatska napravila, tako mala zemlja, tako velike stvari i htjeli smo osvojiti, ali nažalost nije išlo, ali kad smo sletili u Hrvatsku smo shvatili šta je napravljeno i šta smo postigli, tako da za ovakve trenutke se živi i ja se iskreno nadam da će toga biti još sa tobom u reprezentaciji, tako ja se da siguran sam u to.